Uuu, zdravo i dobro došli na bog zna koji čas večernje škole. Damir je upratio, kaže da je 30 ti. Danas ćemo na, nastaviti sa Agile developmentom ili Agile managementom ili Agile project, project managementom, kako god želite. I naučit ćemo danas kako se pišu tiketi koji bi trebali jel, izvesti istog svega. E, tako da, e, dave se neki poziv pa sam morao krenuti telefon. Dakle, naučit ćemo šta je Agile, e, koje imaju Agile metode, zašto treba koristiti Agile, zašto se Agile koristi u projekt managementu kod IT e, proizvoda i kakve veze to ima sa SEO-om i kako pisati tikete koje, kad znate napisati tiket, znate napisati SEO tiket isti Agile i sutra ćemo se onda pozabaviti e, sa e, kako se pravi e, briefing za e, tekstopisce, za copywritere e, iz SEO ugla i kako se to isto opisanje tekstova za SEO svrhe može riješiti putem e, Agile projekt managementa, to ćemo vam pokazati. Bitno je ovo da završimo ovaj ciklus, a onda će nama naum past kako ćemo mi najbolje vrijeme provesti. Jedna od stvari koje vam mogu reći jeste da će biti razni intervjua, a bit će intervjua sa uh, agile coachevima, sa agile trenerima, sa ljudima koji rade to često u praksi. Danas ćete saznati kako se to zove iz ugla, uh, iz ugla agile developmenta. Uh, neki od njih danas već slušaju ovaj stream da vas malo upoznaju, da vide uh, šta mi to radimo, čime se bavimo. I naravno ja sam ih pozvao da meni budu korektiv, tako da danas što budem govorio da me mogu ispraviti ako nešto pogriješim. Tu su sa nama e, na čatu, pa kad ih zamolim možda će nam se obratiti. Dobro, ajmo sada da idemo učiti danas nove stvari, da nas ne bi opet prekinulo, da makar one ćemo imamo razmišljati ako nas prekne. E, dakle, u projekt managementu vama je poznato, da otvorim na primjer ovo, da malo gledamo u nešto. Dakle, u projekt managementu je vama poznato da se planira, jel? Znači, ako ste, zavisi šta sad, u kojoj ste firmi, ukoliko ste u maloj, velikoj, srednjoj, tako dalje, svaka firma pokušava nešto da kao planira. Velike firme planiraju godinu dana, unaprijed manje, još manje i tako dalje. I sve to e, imalo je smisla dok se nije pojavilo, Dakle, nije se pojavio IT, nije se pojavio internet i sve to moglo je tim tempom da se diktiraju stvari, da se rade i tako dalje. Recimo, tekstilnoj industriji imate četiri, bile su jedno vrijeme četiri kolekcije, jesenja, zimska, proljetna i ljetna i s vremenom, kroz inovaciju i brzinu tržišta, to je ti ciklus sad skoro u potpunosti nestali. Sada se izbacuje, recimo, Zara, svake sedmice izbaci preko 200-250 modela koje testiraju raznim šopovima da vide da li će to publika prihvatiti ili ne. Puno brže reakcije i akcije na tržištu nego što je to bilo prije. Pao izbacivanje auta, izbacivanje mobitela, svega toga je sve postalo ubrzano. E sad imamo specifičan problem. U IT-u kada planiramo nebitno šta u IT-u, znači da li je to software, da li je to web stranca, da li je to web shop, da li je to mobilna aplikacija, da li je to neka igrica, da li je to SEO tekst, nebitno šta je. Mi moramo to isplanirati, napraviti neki plan. Kao recimo u social media ima social media plan, pa kada se emituje šta, isto kao TV program, jel, napravi se. Međutim, sada kao što vidimo, nema više ni TV programa, kako smo ga navikli, neg mi sami sebi krojimo TV program, a samo uživo, dakle, stvari e, možemo, malo mi nekad ovaj čat zasmeta, znači, uživo... E, izgubio sam taj tu nit nebitno ajmo sad vratiti se znači ako planiramo unaprijed možemo planirati određene stvari kao kad pravimo kuću jel pravimo prvo izlijemo temelj pa ćemo onda grube radove zidove pa pokrijemo kruž, kuću pa tek onda stavljamo prozore i vrata u tom se onda radi voda pa struja i tako dalje Tek na kraju je stavljamo parket, pa krećimo, pa ide namještaj, pa stavljamo ali sve u svoje vrijeme. I to možemo isplanirati na način kao to što je to bilo uobičajeno uh, u svim pro projekt management sistemima, to je po sistemu vodopada ili ti na engleskom waterfalla. Kao što vidite to na ekranu upravo je to jedan takav plan. Znači kad stavimo temelje, onda i to će trajati dvije sedmice. Znači ovo označava po jedan dan. Za dva dana ćemo temelje, pa ćemo dva dana zidove, pa će sve jedno od drugog ovisi. To se zove dependency ili independency. Znači o zavisnosti od toga dokle smo došli, možemo nastaviti s nečim drugim. E, to je recimo korisno kada pravimo, e, kada pravimo novist, novu stvar, novu web strancu pa kažemo, ok, gdje da smislimo prvo šta ćemo, pa znamo brand, pa kupi domene, pa namjesti hosting, pa instaliraj CMS, pa doradi template, pa ubaci sadržaje i sve to nekako možemo po tom sistemu napraviti. Međutim, e, kao što sam vam već nekoliko puta rekao, nije više u trendu da se pravi re znači da se pravi potpuno nova stranica za firme koje već imaju stranicu. Znači ako neko nema strancu, normalno ide nova stranica. To pravljenje te strance može se uraditi na e, vodopadni sistem, na waterfall sistemu, ali čim se završi što, što piše u specifikacijama, daljnji razvoj ne bi trebao da ide sa waterfallom, Isto kao što ne bi trebalo postojeću strancu ponovo praviti, nego bi je trebalo kroz ciklu se popraviti. Osim u slučaju kad je stanje katastrofa, pa vrijedi jednom iznova. E sad, kada imamo sistem koji i ole funkcioniše, evo recimo onaj Biomed web shop za koji smo radili SEO Audit uživa. Ono funkcioniše, ono što sam ja napisao kao SEO Audit, ne podrazumijeva da on to ponovo prave, i oni sad trebaju da implementiraju sve te stvari. E, šta je balkanski sistem? Balkanski sistem je da šta se šefu svidi, to se prvo radi. Jel, to nije ispravno. Znači, treba prvo sve ovo svrstati u takozvane etikete, u zadatke, priorizirati te zadatke, jer sam negdje napisao da je nešto nužno, nešto je hitno, nešto je ono ok, treba, nešto ono ako stigneš nice to have. Znači imamo uh, već neku priorizaciju toga i onda uzmemo ono što bi trebalo najprije raditi i na to se bacimo. Međutim, kad tako to želimo uraditi, nema tu tog waterfall sistema koji će to preslikati da bude adekvatno situaciju u kojoj se nalazimo. Pored toga, Hvala na silnim subskrajbovima, vidim onaj, da ima mnogo subskrajbova za njih par minuta, hvala vam. Vjerovatno su to upgrade i ja trenutno ne vidim. Ono što je problem kod waterfall sistema ili ono što zapravo stvara mnoge probleme jeste to da te stvari koje se isprognoziraju, isplaniraju da će biti tad i tad završene, one ne budu završene tad. I pošto neka stavka nije završena, sve ostalo se pomjera. Jel ako ovdje sad ovođe žuto, ako ovi ovdje ne završe sa temeljima, ovi svi ostali ne mogu nastaviti. Ne mogu nastaviti dalje ako nema temelj kuće, ne može grad zidove. A pogrešno su procijenili koliko će se temelj osušiti i zbog toga svi ostali majstori sjede kraj kuće, gledaju kako sunce peče u beton i čekaju da se to osuši to u it -u ne može, to je preskupo čekanje da toliki ljudi čekaju zbog toga što je neko pogrešno tu radio. Stoga se sve što treba raditi na stranci, znači ono što sam ja napisao, šefove ideje, onda ideje iz računovodstva, onda programerske neke greške koje oni programer smatraju trebaju ponovo napisati da nije adekvatno riješeno, dizajner želi neke stvari da promijeni, svi pišu, svi koji su uključeni, pišu tikete i onda ima neko ko je zadužen da priorizira te tikete i da se uzima na red ono što dolazi. E, sad se to ne, de, ne rješava kako u Bosni kažu džuture ili ti ga sve zajedno, nek se odrede stvari koje se radi. E, sad već ulazimo u određen sistem pa da vam prikažem sljedeću slikicu. Dakle, waterfall je da skupiš sve zahtjeve koje imaš, napraviš sve dizajnove, onda sve implementiraš, pa onda sve testiraš i onda to održavaš. Najkasnije u održavanju potreban je nakon, znači završene stvari, potreban je agilni ciklus. Ovo vam je agilni ciklus. Šta se dešava? Znači, waterfall je napravljen na temelju tipa 3 mjeseca, pola godine pravljenja webshopa. O redu, sad smo završili. I sad želimo da budemo agilni. Što znači agilan? Okretljiv, pokretljiv, susretljiv, prilagodljiv. Znači sve mogućnosti imamo. Trebamo ostaviti u IT-u da se možemo vremenskim prilikama prilagoditi. Gledajte sad situaciju. Znači svi planovi za koje firmi veliki za narednu godinu su potpina, potpisani prije Božića. Znači 20.12.2019. je sve bilo zacrtano najkasnije šta će se raditi u 2020. godine Tačno se zna za ovaj projekat ide toliko budžeta, za ovaj toliko i za toliko. Ko je to tako uradio, napravio je veliku grešku naspram firme je rekla mi imamo za marketing toliko, a kako tačno ćemo raditi ne znamo, imamo par ideja. Onda želimo naprediti web shop, evo to, toliko imamo budžeta za to. Želimo da onaj, popravimo konekciju sa lagerom, ne ide nam to baš dobro, evo buđe da IT za lager. A, znači, ne definišu, samo definišu koliko imaju para, ali ne kada će se šta raditi, i ne definišu da se ta sredstva ne mogu prelijevati. Kao što naše vlade na Balkanu stalno rade neki rebalans budžeta. Zašto rade rebalans budžeta? Zato što su loše planirali i zato što vidje da je nekad potrebnije tamo nego vamo i moraju rebalansirati. E, to u agile -u nema potrebe za tim jer Agile je agilan i on dozvoljava to prelijevanje kako nama odgovara. Na, radi toga što se planira na 14 dana. Znači, planiramo samo 14 dana šta ćemo raditi i onda sljedeći 14 dana. To ćemo uskoro pojasniti šta vam hoću reći. Situacija koja se nalazimo trenutno, ovo što nas je zarobilo da sjedimo većinom kući, li to nije niko mogao predviditi i firme koje su planirale striktno po waterfallu, imaju sada ogromne probleme. Jer da bi izmijenili plan i program i sve to što su radili, kod njih je potrebno zasjedanje avnoja. Znači koliko tu se mora sjediti, pričati, razmišljati, da bi se to kao rebalansiralo i tako dalje. Firme koje su na agile samo kažu ok, znači sad smo u home office -u, sad smo ovo toliko imamo potencijala, nije nam sad bitno offline radnje, su nam offline zatvorene, hajmo IT, više para na IT resurse, i tako dalje. Znači, imamo uh, veoma uh, laku mogućnost, dobru mogućnost da se prilagodimo novonastalim situacijama. E. Evo, Milica odmah koriguje. Znači, Milica je jedan od tih uh, iskusnih, onaj takozvani product owner. Sad ću vam objasniti šta je to. Dakle sprint može trajati sedmicu i dvije sedmice i mjesec i kako god hoćeš, samo se mora definisati. Ja sad govorim uh, o standardima nekim koji će vama biti od koristi. Znači kako vi možete najlakše izaći na kraj s tim, a svaka firma pravi neku verziju toga za sebe. E šta se dešava? Znači u Agile-u imamo backlog. To vam je kao neka gomila ideja, znači u backlog pišeš sve te ideje, znači koji god ima, znači svi koji imaju svoju ideju, pišu, dakle, u backlog svoje ideje. Neko to izanalizira i kaže, kao recimo neki šef odjela, i kaže, e, ovo bi mogli raditi, da nam to izdefinišite. I onda se mora napisati tiket, definisat se tiket. Znači, mora se tačno specificirati kako treba uraditi i šta treba uraditi, da bi se to, dakle, moglo napraviti. Kod tiketa je jako bitno. Ono kad napraviš tiket, onog momenta kad on uđe u takozvani sprint, on, on ne može se mijenjati. Ne može reći imam ja još jednu ideju, aj zaboravio sam ovo. Ne može. Znači tiket kad završiš sa njim, kažeš definisan je tiket, on je gotov. U definisanje tiketa ide i to da se ubaci ukoliko je potrebno design toga kako treba da izgleda da se što preciznije nedvosmisleno komunicira šta je tu potrebno. Znači jako je bitno jer kasnije nema dopunjavanja. I onda se o tom tiketu priča na jednom sastanku, taj sastanak se jako često zove jour fix na francuskom, malo čudno ime, piše se jour, znači j o u r, parazma f i x e žur fix i na njemu se pričaju, sastanu svi stakeholderi. Ko su stakeholderi? Stakeholder su oni svi koji imaju nekakve veze s tim tiketom. Znači, ako pišemo SEO tiket, tu je usability expert, tu je designer, tu je programer i tu su još dvoje osoba koje do sad niste poznavali ukoliko niste radili Agile. To je product owner i scrum master. Znači, taj sitav, čitav sistem se zove, imate više nivoa agilnog razvoja, najpoznatiji i najčešći u praksi jeste Scrum, s c i zato se može položiti certifikat. I ima drugi manje korišten, ali isto jako poznan, zove se Kanban. Ima more drugih sistema koji su prilagođeni raznim sistema. Mi ćemo ostati danas da pojasnimo osnovu. Znači, agilni razvoj kroz Scrum sistem i u Scrumu u toj prostoriji ili uživo na sastanku, na Zoomu, na Skypeu, nalaze se osobe sad u slučaju SEO-a, ja ću prolaziti, znači, slučaj SEO-a, ti si tu kao stakeholder za SEO, tu je stakeholder za usability, stakeholder za UI, znači dizajner, stakeholder od programjera. Nekad znaju biti svi programjeri tu ako radiš sa ekipom, često se desi da SEO tikete stalno odrađuje ista ekipa, onda ta ista ekipa stalno tu sjedi i imaju dva nadzorna elementa. Product owner je onaj koji zapravo radi u interesu firme da gura taj plan koji se ima, on prati, priorizira kad su recimo, ima, mi smo sad predali 10 SEO tiketa, ali imamo samo pet programera a drugi su iz računovodstva dodali još pet tiketa, šef je dodao dva tiketa i tako dalje, mora dakle neko odlučiti šta to sad zapravo ide. Znači na tom žur fiksu se pregledaju tiketi kakvi su i onda kaže product owner ja to uzimam. Znači tiketi je ok, da li će ići u sprint vidjet ćemo kad pokupim sve tikete. Znači on se brine u interesu firme, zastupa interes firme da se dugoročni plan, znači on je produžena ruka ru, uh, onaj, uprave, uh, šefa, direktora, vlasnika i on se brine o tome da bude progura ono što je trenutno dogovoreno među produkt ownerima. Jedan od produkt je recimo Milica koja tu na čatu se sada javlja jako iskusan product owner u jednoj velikoj firmi, kad bude na intervju, reću vam u kojoj firmi šta radi i da vidite onda šta PO radi. PO, skraćeno vidite, produkt owner, PO se kao i zastupa i korisnike, kako kaže Milica, ali uglavnom on se brine e, za firmu i za programere. On se brine da se ne preopterete programjeri, da nema svađa, da je komunikacija. Znači nije to samo management pozicija guraš tikete tamo vamo, nego jedna psihološka pozicija gdje moraš često smirivati ljude, strasti i tako dalje da bi došao do toga. A Scrum Master je u, suštu, u suštini tu da se brine da komunikacija s product ownerom ne ode u vražiju materiju znači da to bude fair i tako dalje. Scrum Master mjeri efikasnost tima, brzinu tima i tako dalje. Na Balkanu rijetko gdje ćete naći Scrum Mastera, jer to je zadnja osoba koja se zapošljava. Kod nas ćete naći mnogo produkt ownera koji se tako ne zovu i naćete puno ovih drugih uloga. SEO stručnjaka, programera, dizajnera i tako dalje. I svi rade po sistemu šta mu prvo dođe u inbox ili ko najjače za galami. To je glavni sistem na Balkanu, znači ko više galami, njegova, njegova zadatak je prioritetan. E upravo to da se ne bi dešavalo i da se ne bi dešavalo, pošto imamo svaka firma, ima te osobe, često i šefove, koji su ego tripični i oni imaju neku ideju, on hoće da se to progura. I oni, i svi, i gazda, i svi moraju se držati tog sistema, tog skrama, i ako nije napisao tiket i o tiketu se nije razgovaralo na žur fiksu, taj tiket ne može nikako, ni pod razne uslove da uđe u sprint, to jest da se radi. To je, čitav ovaj sistem je osmišljen, zbog toga što su nastale gomile svađa s programerima. Gomila. Uvijek ovi krive programere, a programer se stavno brani. I to non stop tako i onda nastaju jaki konflikti i tuče u firmama i nema šta nije bilo. Jel? Evo Milica napominje da Q&A, znači onaj koji testira stvari, da bude na sastanku. Da zna šta treba da testira. Znači, sad ćemo ući, samo da vam pokažem kako izgleda jedna tabla tog, sprint, uh, to, tog uh, Scrum borda. Znači, to je Scrum board, Scrum tabla koja ima većinom ovih par kolona. Znači, ima backlog u kojoj pišemo sve, ima sprint, to jest žur fix, koji su tu tiketi koji su spremni za sprint i onda product owner prebaci ovaj tiket u kolonu to do. I onda programjeri to moraju raditi. Oni kad rade, uzme tiket, prebaci u kolonu doing, znači radim trenutno na tome, da možeš uvijek ući da vidiš dokle ti je tiket. Najkasnije za dvije sedmice je to gotovo. Onda ide, kad on kaže ja sam završio, ide u kolonu Q&A ili verify, znači on provjeri neko ko je zadužen za to, provjeri, najbolje da to nije onaj što je pisao tiket, niti onaj što, ga, što je pravio tiket, nego neko treći koji radi samo Q&A, koji samo provjerava kvalitet, i on kaže završeno ili nije završeno i onda premjesti u koljenu završeno. Ukoliko nije završeno, može vratiti nazad u to do, a može sačekat s kraj sprinta da produkt owner to odradi. Jako često se to vraća na to do uz naznaku to i to još ne radi pa programir to uradi. Da, jako bitno je napomenuti da ovo prebacivanje tiketa iz backloga u u, zapravo iz, iz backloga u žurfix, iz fix u to do, sve to radi samo product owner. Ne može niko se u to petljati, a ovo prevacivanje dalje svak može samostalno da radi kako je zašto zadužen. Jel? E, uzmemo sad recimo SEO tiket. Odradili smo jednu sednicu, sad ćemo i drugu sednicu da vidite. Znači imali smo ovdje sa title tagove, H1 tagove, navigaciju, sidebar, pre linkove, razne te stvari. Mi u tom tiketu, pokazat ćemo kasnije, možemo sami reći koliko je to nama bitno, koliko mi smatramo, koliki je prioritet. Dakle, imate nekoliko prioriteta. Imate nebitno, imate normalno, imate bitno, imate vrlo bitno i imate nešto što se zove, kako se to na našem kaže, kao hitno, hitan hit konflikt. Ne znam kako je na, na, na našem prava riječ. Dakle, nešto što se mora hitno uraditi. E, to može samo biti, znači to, to vrsta tiketa vi kao SEO nećete nikad u životu napisati. To samo može biti tipa ne radi server, pao je, virus nam uletio i tako dalje. Stručno se to zove bloker. Znači, takav tiket kad se pojavi, to je jedini tiket koji može iz backloga direkt da ide u sprint, da se odmah riješi, zato što blokira rad svega i svačega. To je ako stanu serveri, ako je rikno lager, znači neke stvari koje onemogućavaju poslovanje. SEO tiketi neće nikada onemogućavati poslovanje, znači najveći SEO tiket što može biti je veoma kritičan, znači ono zadnji veoma hitno, veoma bitno, ali ni, ni sa tim statusom ne može da preskače ovo. Ide u žur, fix PO, znači product owner provjeri da li je taj tiket u redu, da li svi ostali u prostoriji razumiju taj tiket i onda kaže uzimam taj tiket i kad bude vrijeme stava ga u sprint. U sprintu znači imamo dvije sedmice da prođe, da programjeri uh, urade, da QA provjeri i da bude završeno kada bude završeno ide se u takozvani review svi oni koji su bili na žur fiksu svi isti isti ljudi koji su bili na žur fiksu idu na review i pregleda se taj tiket da li je on završen i da li ga ja uzmam. da li ja kažem checkmark gotov je znači u slučaju SEO tiketa rekao sam da svaki title tag treba imati sufix -biomed je sad idemo provjeravati. oni kažu da su završili Q&A kaže da su provjerili, sad mi samo idemo verifikovati. Upalimo Screaming Frog, prelistamo to sve i ponesemo na review i kažemo, e vidite, od 1300 URL-ova svi imaju taj, dakle, sufiks, to je završeno. I taj dokaz se zakači na tiket i gotovo je. Jednoglasno se složili da je to završeno. Tiket se ne može uzeti kao gotov ukoliko glavni stakeholder, onaj koji pisao tiket, u ovom slučaju mi, znači ako pišeš seo tiket, ne može u tvoje ime niko uzeti taj tiket i reći završen je, osim produkt ownera, on ima pravo na to i tu često nastaju konflikti, ja sam isto imao često konflikte sa njima, zato što ja nisu dobro provjerili, nije urađeno kako treba i sad ja trebam tiket koji je kao prošlo cijeli ciklus vraćat ga, programerima je muka, svima je muka od toga, ali Product owner ima pravo jer on ne može započeti novi sprint dok ne riješi stari sprint. U najgorem slučaju, ako se za dvije sedmice nije to uradilo, taj tiket se prioritetno ubacuju novi sprint. Znači, radi se sve dok se ne završi. Ne može jedan tiket odjednom nestat, Znači, on ide i ako se nije završilo za 14 dana, on ide u novi sprint. Automatskim sistemom ide u novi sprint. Ne može se on izbaciti. E, sad ima još jedna bitna stvar, da znate, a to je kako se vrši procjena. Dakle, imaju takozvani scrum points, znači pojeni prema kojima programeri ili dizajneri ili recimo tekstopisci ocijene koliko je njima to kompleksan posao. Najsitnija izmjena znači fali upitnik neki pomjerio se div za 3 piksela i tako dalje. Dakle, šta kaže Milica, postoji opcija da prestane tiket biti bitan. Iznimne situacije. Dobro, da, nešto, onaj, prošla PR kampanja, mislili smo praviti PR kampanju u aprilu, međutim došla korona i to sve uništila, tiket može u kantu. U redu, znači sada pojasnimo to. Sjedite s programjerima u sobi, to i vi sad kažete treba pomjer 3 piksela nešto uljevo, to je vrlo jednostavno. To je jedan poen Znači najjednostavniji zadatak je jedan poin. E sad recimo imate tri slike jednu pored druge i na mobilu dvije slike su responsiv, jedna nije responsiv i to je greška koja se javlja na stranici, to je recimo tiket za tri pojena. Ako je nešto kompleksnije tipa komentari ne radi ili ubaci funkciju komentara, ovo ono to je pet pojena. Ukoliko je nešto baš ono kao hoću da imam u korpi, kad stavim tri artikla koje skuplja od 100 eura da nestane poštarina. Primjer, to je nešto što je kompleksnije isprogramirati, sedam pojena. I idemo tako sve do 13 pojena. 13 pojena je jedna granica. Znači 13 pojena znači da je hiperkomplikovan task, da treba nekoliko dana da se završi. Ukoliko prelazi 13 pojena, to su epic taskovi, tako rečeni, znači taskovi koji mogu zauzeti komplet sprint. Znači može biti da jedan sprint bude samo imao jedan tiket od 20 pojena i još tri tiketa po tri pojena. Uglavnom, ovisno od toga koliko ima programera, kolika je ekipa, kako je PO to definiso, imate ograničen broj poena. Pa recimo prirodno je recimo da imate 50 pojena za jedan sprint sa 5 programera. Svaki program je od 10 do 12 poena i to je to. 10 do 13 pojena i to je to. Ne može više i ako pređete te pojene, taj tiket mora čekati, Znači PO gleda da ugada potome. Te kompleksnosti, znači, ne procjenjuju se u vremenu, zato što je to zaostalo waterfall i tako dalje, je nek po kompleksnosti. I imate jednu interesantnu stvar, kad ne znate koliko je nešto kompleksno, znači ne znate, ja sad tražim da vi mene napravite neki kalkura, kalkulator u šopu, jel? neku vrstu kalkulatora u šopu, i sad to treba meni podhitno. Jel? Ja bi to volio uraditi. Međutim, oni ne mogu da procjene programjeri koliko bi to trebalo vremena. Ne znaju. Onda se pravi takozvani discovery tiket. Znači, tiket za otkriće koji je uglavnom pet poena. gdje programjer pokušava da skonta koliko će njima trebati onaj, kapaciteta da to uradi. E, sad, kaže Milica, fino pojasnila još zadnji pojam i onda smo završili s bombardovanjem novih pojmova. Ima nešto kao brzina razvoja tima. Brzina agilnosti, to jest na kraju agilnost ili ti ga velositi čitavog tima. Znači, ako je tim programirao od pet ljudi, može se procijeniti, to Scrum Master može da uradi, IPO ako mora, da ocijeni koliko je brz taj tim koliko kompleksnosti završe, znači ako je kompleksnost 50, imate 50 pojena, oni redovno popune 47, 48 svaki sprint, ali završe samo 30 pojena. Na osnovu toga se može vidjeti koliko su brza i dobra ekipa i mogu se porediti s drugim i ukoliko neko zaostaje može se vidjeti u čemu je problem. Dakle, to je cijela ta priča. A sva ta priča počinje dakle, da vi, Pošto radite kao junior SEO, dođete u firmu koja prije svega koristi agilni razvoj. E sad da saznate nekoliko programa koji to rade. Čim čujete programe, odmah ćete znat da ste to čuli. Prva stvar, najpoznatiji alat i najveća preporuka za taj alat je takozvana Jira ili Gajira. Od firme Atlassian. Ajde da otvorimo samo da vidimo ima li neka slika. Jira board. Da vidimo ima li neka slika. Evo ovo vam je klasični Jira board. Da otvorimo u novom. Otvorim sliku ovako. Ajde dobro. Evo. Vidite. Evo ovo su ljudi sebe malo skratili u četiri kolone. Ali to je to. Možete ove kolone napraviti i to šeta tamo vamo. I vidite, gore ima backlog, a board je samo za tekući sprint, znači u kojem smo sprintu sada, a šta se nalazi? U backlogu su svi tiketi koje smo napisali. Eto. To je najpoznatiji program, on izgled, on ima razni nekakvi izgleda, ima i staru verziju, evo kanban, da, da vas ne zbunjujem s kanbanom. Znači, Jira to radi odlično. Jaira radi to odlično, jako je onaj, skupo i teško za implementirati, ali ima dosta firmi kojima se isplati da to implementiraju, jer uštedi more, more problema, vremena i jako efikasno. Drugi alat koji jako često ljudi koriste je Trello. Evo na Trello ćemo i napraviti primjer, ja sam evo otvorio Trello, pa ćemo na Trello pokazati primjer kako napraviti svoj board, kako ide tiket, i tako dalje. I treća koju vjerojatno čuli ste, Asana. Asana, to su onaj, ajmo reći, tri za koja je većina vas čula, ali što vam hoću pokazati. Koji god vidite, otvorim, on ima ti 4, 5, 6, 7 kolona, zavisi kako koja firma ima. Znači, te kolone su smisao koliko ste kompleksna firma, ide šire kolona, Više kolona, više pripreme, ukoliko ste manja firma, onda e, ide manje kolona, ali e, jako je bitno, iako e, ste mala, da se možda držite stvarno svakog koraka. Ajmo sad uzeti znači, neki standardni bor da vidimo kako ide, onda ćemo napraviti pauzicu, e, pa ćemo onda napisati tiket neki vezan iz našeg SEO audita da pokažemo kako to izgleda. Znači, prva kolona koju smo rekli jeste backlog. I uvijek zovite te, ko nemojte vi smišljati svoja imena, jer nećete se moći dogovoriti sa ostalima kako svak svoj pojam koristi. Zato ima standardizacije, to se zove backlog. U backlog ide dakle sve što i kogod, kogod ima ideju, može napraviti tiket, staviti u backlog. To može biti jedna rečenica, ja mislim da mi je trebali promijeniti sve u zelenu boju. Tačka. I ostaviš tu. To je u backlogu, može to tako stajati. Međutim, ako misliš radi tiket, onda uzmeš tiket, ispišeš ga. Znači, evo ćemo jedan prazan tiket, samo da vidite prazan. Evo. Ovo je sad prazan tiket, evo. Mogu mu ja sliku zakačiti da malo izgleda, ona, evo zakaći ćemo mu ovu sliku što sam sad skinuo. Evo, samo nakon da imamo nešto. I to već liči, evo, na tiket, vidite. I sad ja taj tiket mogu nosati tamo vam. E, ako želim tiket da radim, da ide stvarno u sprint, onda ga moram ispisati kako treba i nosim u žur fix. Znači, ja lično ga prebacim u žur fix, a može i PO. Ja mogu PO naznačiti produkt owneru, želim taj tiket da radim i on ga prebaci. Ali iz žur fixa u sprint, ne može niko prebaciti osim produkt ownera. Onda imamo to do kolonu, znači to je ono kao spremno za rad. Imamo sljedeću, to je ona kolona doing, znači radim na tome. Znači produkt owner uzme ovaj moj tiket, kad ga napišem, kako treba stavi u to do listu i programir ili već, ako recimo se u briefing u pitanju, onda uh, tekstopisac prebaci i kaže, e, trenutno pišem to. I kad završi, mora to neko pregledati. Ide u Q&A, znači ide na kontrolu kvaliteta i neko prebaci, zapravo taj koji je pisao, koji je radio, koji je programirao, šta je već radio, prebaci u Q&A. Q&A provjerava samo na osnovu kriterija koji se nalaze, koji se nalaze u tiketu. Znači on samo provjerava te tačke, to ćemo poslije pauze pojasniti. Ništa drugo ne provjerava, znači niko se tu ne smije praviti pametan. Svi moraju raditi ono što se radi. E sad, ako ovo je programerski task, vidite, znači ide iz backloga u žurfix, u to do, doing, Q&A, i ako Q&A kaže done, evo ga, done. Ovo je zapravo u prevodu ready for review. Ready for review. Znači, ovo čeka onu tamo sedmicu kad se završi, ako je neko Q&A pregledao, kaže dobro urađena funkcija, korpa obračunava popust, oni nama prebace vamo, kad dođe review, svi zajedno pregledamo to, a najbolje je ako je tvoj tiket da dan čim dođe u review, da ti to pregledaš, pa ako ne valja ostaviš komentar, jer nekad možeš i prebaciti iz ovog dana opet u to do. Ako vidiš ti nisu vidjeli ni Q&A ni programiraš nešto, zaboravili, možeš ti reći ne, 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 ovo ne valja, ne treba me ni čekat review, znam da niste ispunili treću tačku kriterija, vraćamo to do i on se ponovo mora i time baviti. I tek kad je završeno to je, ide u arhivu. To vam ne treba, eto arhiva, uglavnom tad se tiket ima desni klik i pošalješ u arhivu i on je gotov, ali možete napraviti kolonu ako vas mrzi i klikati. To je to. To je obična stvar, to da razumijete. E sada, to bi trebala svaka agencija u kojoj budete radili, svaka firma preko 80 radnika i tako dalje, morali bi imati ovo. Pogotovo ako radite na webu nešto bitno i tako dalje. E sad, ima jedna stvar koju trebate znati ako radite s velikim firmama. Znači da nešto ostavimo korisno i za one koji imaju priliku da rade s velikim firmama. Dakle, ja sam borbe vodio i borbe vodio sa firmama da uvedem kolonu koja se zove kako SEO, tako je. Znači, uveo sam kolonu SEO. Što znači da ne može ni jedan tiket, ni jedan tiket ne može proći iz žur fiksa u to do bez da ja vidim taj tiket, kao šef SEO odjela ili marketing odjela. Znači, ne može nikako, ne, nebitno je koji tiket, Znači, ako se radi, radimo sad o web shopu, ne govorim ja sad o, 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 o agile boardu za logistiku i tako dalje. Znači, ako imamo board vezan za web shop ili za strancu ili za portal, šta god sam nadležan, tu postoji sad u firmi ono što sam samo samoposluga, ovdje sada ima kolona SEO. Znači, u komplet firmi, šta god da se online stavlja vidljivo za korisnike, ima kolona SEO. I tiket Product Owner, znači Milica bi meni sada prebacila tiket u SEO, ja imam obavezu da reagujem unutar 24 sata da kažem je SEO relevantan ili nije. Ako nije SEO relevantan, ako je tipa neki dizajnerski, ja ga samo prosjedim dalje, ali ne može Product Owner ocijenti je SEO relevantan ili ne, zato što ne poznaje dovoljno SEO. Većina ljudi misli da se SEO u ovo ili ono ne petlja, a zapravo se petlja i naprave sranje. Većina tih stvari je vezano i za administratore, IP adrese i sve to što smo učili. Znači ovdje ima sad SEO kolona. I moja ekipa to brzo razvrsta, jest nije SEO, ako jest SEO, dopišemo naše kriterije. Kasnije će vidjeti šta, je, šta su kriteriji. Znači da bi prihvatili kri, e, tiket na kraju, moraju ispuniti i SEO kriterije za taj tiket. Inače, tiket se ne može raditi ili se ne može prihvatiti sve ove promjene koje se ovdje dešavaju na ovome uh, Scrum boardu, znači sve ovo što sam sad pokazivao, sve se to radi na test serveru. Znači ništa ovo ne ide online, ovo sve se dešava na test serveru i tek kada, znači, dan bude završen, zato ja ovo zovem deploy. Znači ready to deploy i kad kažemo da je završeno, onda ide u deploy i tek onda programeri da, da se programijerskim reskom izrazim, samo te brančeve diplojaju koji su vezani za taj tiket. Zato često unutar githuba, unutar gitova, to sad da programira ove ostane, razumjeti čemu pričam, ono nije bitno. Unutar gitova ti e, brančevi nose imena tiketa ili brojeve tiketa unutar sistema. Da bi se moglo diplojati samo ono što je dogovoreno, a ne ono što sve đuture je komplet. Razumijete, to je za programjere bilo. E, sad šta je bitno? Znači tu ima SEO kolona i Q&A radi, znači prvo uradi Q&A, običan Q&A neki koji to radi, neki čovak koji je zadužen samo za to, i drugu stvar koju se provjerava kad su oni provjerili jeste da opet neki junior SEO ili neko pregleda makar taj tiket sa SEO stanovišta da kaže je li to ok ili nije ok. Eto, to vam je ukratko, znači šta je skram. I znači svake dvije sedmice ovo se počisti, idemo nove. Znači odavde se počisti dalje. I od, od to do pa nadalje. Imamo ovdje dakle gotove etikete u žur fiksu. Da vidimo gdje mi miš. Ajmo miš, miš. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. Evo ga tu je, tu je, tu je. Znači taj miš, tu samo idu gotovi tiketi, i produkt owner ima pravo da ti kaže, bez da se ljutiš išta, izvini ne dime, tiket nije urađen kako treba, nije po pravilima ja ti vraćam tiket. Ja sam lično postao najveći fan toga, bio sam na početku veoma, jer ganjam uvijek da, da mi u suštinu tiketa pogodim, da kažem to je to treba da radi na kraju, međutim, izazvalo je mnoge svađe s programerima jer ne razumije svak stvar isto, ne gleda se istog ugla, nego kroz tiket, vidjet ćemo poslije pauze, dakle, kroz tike definišemo kriterije prihvatanja i moramo i dobro definisati. Ukoliko nismo i dobro definisali, Product Owner ima pravo da nam i žur fiksa vrati tiket u backlog da se mi još malo s tim pozabavimo. To bi bilo za pauzu. Nadam se da vam je onaj prokuha u mozak. Dobro, idemo dalje da stignemo kao što smo običali do 19.30 e, za one koji imaju obaveza kasnije da ne ponavljamo kaki iđe šta koliko. Evo ga, dakle, da znate prije što nastavimo, Scrum certifikat možete položiti. Ukoliko ste se junior imate položen Scrum certifikat, najobičniji, znači nemo nikakav ovaj e, veliki, neki manji. E, Scrum.org je priznata stranica i za polaganje i certifikat njihov priznat je širom svijeta. Slobodno kod njih položite. E, scrum certifikat i priložite vašem CV-u. Ukoliko se prijavite u neku modernu agenciju gdje želite veću platu, e, imate junior SEO znanja, ako imate Scrum certifikat, odvojili ste se od svi ostali koji se prijavili na taj posao za jedno 3000 pojena. Znači, pobjegli ste trkom daleko od svih ostalih. To da znate. Idemo pisati tiket. Znači, evo, otvorio sam ovaj naš SEO plan koji je još, naravno, razbacan po sve. Sad ću random uzeti neku neki task ajde da vidimo evo šta ovdje piše evo uzet ćemo ovaj pogrešan link na početnoj stranci pošto je baš nekako čudnovat link da, da objasnim još jednom one koji su možda propustili na našoj ovoj stranci biomed.ba od klijenta imamo ovdje link koji vodi u šop a u kao što dole lijevo vidite sa jako ružnim urlom što nije dobro za seo znači želimo da ispravimo to ovo je bitna stvar, ali ne krucijalna, znači idemo praviti tiket, kažemo da je novi tiket, a to je e, pogreš. znači samo ono što, što, što je greška, to pišemo u titl e, tiketa, znači pogrešan link u shop, u shop sa HP, sa početne stranice to je to, završeno dodana kartica i sada je otvorimo i imamo nekoliko stvari, sad mi ćemo krenuti od nužnih koje moraju biti, pa ćemo onda dodati stvari koje, su, koje je lijepo imati. Naime, dvije stvari su samo podmoranje, a to je znači da opišemo sadašnje stanje i da kažemo kako želimo buduće stanje. Sadašnje stanje je sljedeće, naravno sad radimo sa listama, jel? Ima li ovdje kakva lista? List ima, znači dobro. Hajde da vidimo, znači lista prvo na URL-u, znači moramo precizirati gdje. Prvo gdje, na URL-u i tačno navedemo koji URL, evo na URL-u u zagrebu HP, nalazi se link ka web shopu koji izgleda ovako. Ovako. I onda kopiramo HTML kod tog, tog elementa. Evo ga, kopiraj, kopij. Element. Evo ga, i ubacimo ga tu u dakle um, u džairi može se ovo fino formatirati da to izgleda kao kod ne znam da li može u trelu nisam baš siguran da to može u trelu ali nebitno bitno je dakle šta radimo rekli smo gdje nalazi sliko izgleda ovako da taj link vodi na web shop web shop sa ružnim URL-om. Ajmo vid dalje. Dakle, taj link vodi na web shop sa ružnim URL-om što predstavlja problem. S ružnim URL-om možemo navesti koji je. Dakle, ovaj. I kažemo buduće stanje, ovo možemo malo boldati ako nam dozvolja. Buduće stanje e, na URL-u. Svaki link koji vodi, vodi na početnu stranicu web shopa treba da glasi... Znači, bezuvjetno, bezuslovno, je nebitno koji link, znači svi linkovi odavde koji vode na početnu stranicu, oni trebaju da budu kao i ovaj ovdje, vakav kakav, jest, tu uključuje i ovaj gore. Ali to je buduće stanje, znači kad bude onaj provjeravo, provjeravat će, da li ovo glasi, znači da li svaki link koji vodi na početnu strancu web shopa je takav i možemo dodati taj URL, ne smije imati nikakve dodatke, dodatke što uključuje parametre. Vidite, nisam samo napisao da treba taj link, ne smije biti kao ovaj gore, nek da treba biti drugačiji, nek sam osigurao da i svi ostali linkovi budu takvi, da ne bi šta pokvarili. To je u suštini već tiket. To je ono što mora biti. Mora tačno tačku po tačku biti definisano što treba. Možemo mi napisati kasnije još jedan, dva tiketa da vidite, a onda vam dodam dakle šta još sad i to je što mora. A može se napisati i zaduženi, pa se kaže SEO, Nedim, Šabić, pa tipa UX, šta ja znam, Stefan Marković, UI, Mirza Krleta, e, onda Q&A, Anja Muskat i PO Milica, kako se ono Milica preziva? <laughs> da, nećemo pisati pošto nije nam dala Milica P, stavit ćemo zbog onaj toga Smijem staviti Milce. Dobro, Rajković. Dobro. E, kaže da je još still je Rajković. Tako da znate kako je stanje kod Milce. I to su dakle zaduženi. Da se zna ko su stakeholderi, znači na našem zaduženi možemo staviti stakeholderi, da se zna ko je zašto zadužen, jel, ko je u kojem dijelu bitan. I naravno fali nam developer, znači dev. dev. Ovdje uglavnom piše ekipa x neka, a, ili ako ima jedan dev, on se navede, a uglavnom devo, de, development programe Skipe imaju ime, ali eto, može biti mu, Mujo Suljić i da on tu radi. Da, to je bitno. Onda može biti pozadina toga sve, da, pozadina, pozadina. E, ovaj task je dio SEO audita koji je potrebno, koji je potrebno implementirati, baš ovaj task se odnosi na pojačavanje, pojačavanje link džusa, džusa prema web shopu, web shopu jer je trenutno taj izrazito mali, to jest neravnomjerno, neravnomjerno raspoređen. Znači napišemo im pozadinu svega toga, jel? E sad, ako imamo nešto još dodatno, onda idemo ovdje screenshotovi, pa onda screenshotovima to objasnimo. Ovdje bi ja svakako zakačio, dakle, na šta se odnosi, a to je ovaj ovdje link, i možda čak e, uraditi to da se vidi ovaj dole URL u čošku, evo ovako, sad da mi zaledi ekran, i ja zajedno sa ovim URL-om kopiram im ovaj dio, i vidi se da ta da odnosi se na taj baton, a mogu to i napisati. Dakle, attachment, ovo završimo, ovdje može li da save i zakačim attachment da znamo da se radi o tome. I sad, znači, morate spriječiti da neko pogrešno razumije. Sad kad dođe to u Q&A, Q&A ovo ništa gore ne čita u suštini, samo gleda ovo, na URL-u treba to i to. Da li je to tako? Da. I URL ne smije imati nikakve dodatke i to proveri, i ako jest, ono prolazi. Znači, bitne su ove tačke. Sve ovo gore što ste pisao, svež za zarep. Znači, ovo mora uh, biti to. Uh, buduće stanje se piše u prezentu. Znači, kao da sada, znači, uđete ulog u ulogu Q&A-a, taj URL ne smije imati nikakve dodatke što uključuje parametre. On progleda, ima, nema. Eto, to vam je jedan primjer tiketa. Znači, stvar koju mora imati je sadašnje stanje i buduće stanje, a možemo navesti stakeholdere i ljude upoznati sa pozadinom tog tiketa. E, ajde da uradimo još jedan. Samo ne znam koji, baš sam gledao kad nije bilo konekcije šta da radimo. Uh, jako, jako teško zabrati neki tiket da na njemu baš se može pokazati zašto je to tako dobro. Evo, šta je ovo? Bine kaps, pravna, bine kaps, ja ću ja te čak moja često preskočiti. Tek sad bi trebao se nalaziti u kategoriji. Evo, odlično. Odlično. Znači, prebacujemo tekst sa ovo, gasimo ovu strancu, jel, da je otvori. Znači, ovu strancu smo rekli ugasti, sad nije ni bitno ni zašto, ne priču ja ponovo zašto. I rekli smo ovaj ovdje dio teksta da prebacimo ovdje iznad u kategoriju, jel. To smo samo rekli, brišemo ovu strancu, idemo 301 na ovu strancu. To je tiket. Znači idemo u naš tiket sistem, kažemo novi tiket, a to je e, brisanje e, brisanje landing page-a biljne kapi. To je suština tog taska i kažemo, znači, trenutno stanje, pa postoji postoji LP landing page ovaj. Na tom landing page se nalazi tekst pa ćemo kopirati koji možemo i ovo sve ovako uzeti taj tekst ne morate tekst kopirati ja ovo radim zato što je tako mali da može stat znači trenutno stanje jeste i postoji šta se sad desilo Malo konekcija se resta, to nije meni mrsko ponovo pisati, to ćeš, joj, nije po... trenutno stanje postoji LP landing page ovaj. Tako je, na njemu postoji intro tekst sadržaja ovoga nisam dobro kopirao. Sadržaj to, malo ga skratim, gore tačka, razmak. I postoji, naravno, postoji LP pro, Postoji, postoji kategorija, je li to kategorija ili podkategorija? Kategorija, postoji kategorija, možemo i navesti kako se postoji LP pod navodnicima biljne kapi, postoji kategorija biljne kapi i na kategoriji ne postoji nikakav tekst van nikakav opisni tekst, tako ćemo reći. Opisni tekst, to je trenutno stanje buduće stanje, buduće stanje, pazite sad ovo, ne postoji. Znači, ovaj više ne postoji, ne postoji landing page biljne kapi. Pozivom, pozivom URL-a ovog ovdje, dolazi do 301 redirekcije koja vodi na ovaj url Dakle, kad vodi na taj. Dobro. Na kategoriji biljne kap, tt, t, t. iznad proizvoda, proizvoda nalazi se tekst, tekst ovaj, tekst taj, unutar p taga, unutar p taga, ispod H1 taga. Znači, ne može preciznije. Dakle, ovo je H1 tag, ispod njega se nalazi unutar P taga taj tekst. Dakle, to je što trebamo definisati. Znači, neće više postaviti ova stranca, pozivom na to, to ide dalje, i tako buduće stanje, i onda kažemo, uh, ne postoji, ne, zapravo mogu ovako, ne postoji, Link ka, link ka ovoj staroj stranci nigdje, nigdje na stranici. Znači, nigdje na čitavoj bio stranci ne smije nigdje biti link ka tome. Je, uh, linkove, linkove potrebno, potrebno uh, promijeniti na da vode, promijenite, da vode na ovaj, URL kategorije, evo ga. To je interno. Zašto smo onda uradili redirekciju? Redirekciju smo uradili da eksterni sajtovi, ukoliko ima backlinkova taj landing page, to proslijedimo i u, ukoliko je neko bookmarkovo taj link, pa ga želi kasnije pozvati da ne, ne gleda u prazno, neg da ga proslijedimo dalje, jel? I sad ovdje mogli bi dodati te stvari. E, I u sistemu inače imate, evo ovdje, due date, ali većina sistema imate da kažete prioritet. Znači prioritet, prioritet. Prioritet. I ovdje možete sad napisati ono A je ono bloker, B je vrlo bitno, C je bitno, D je nako, E može i kasnije, F ono ako stignete. E, na primjer vi uvedete sam sistem neki prioriteta ovo sada je onako ono bitno a ništa posebno do mora doći na red C ima i bitnijih stvari recimo oni tiketi koji će biti za no index pošto su kategorije na no indeksu da ih stavimo na indeks to je vrlo jednostavan tiket trenutno stanje sve kategorije su na no indeks follow molimo buduće stanje sve kategorije e, indeks follow i tu je prioritet B, znači ne može nikad biti seo tiket A prioritet, nego B, to je B tiket jer ćemo mnogo od toga imati. Često vam pitaju, u velikim firmama da znate to, e, ovdje programjeri upišu kompleksnost, Kompleksnost. ima razni metoda ocjenjivanja kompleksnosti, ja sam vama sad naveo tu 1, 3, 7 9 11 13 tako dalje to su takozvani fibonacci određivanje kompleksnosti ima razni kart sistem bucket sistem, ima sto sistema ali po kompleksnosti recimo ovo bi bila neka petica neka bi ovo petica bila i sad PO nekad pošto ima puno gužva velika hoće da zna kolika je korist Kolika je korist od ovoga? Korist se izražava, vjerovali ili ne, najčešće u eurima. Znači, kakvu očekujemo dobrobit od toga ili, s druge strane, koliku štetu očekujemo ako se to ne napravi. Korist od ovoga je ono mala, ja bi ovdje napisao mala. Mala, ali tehnički nužno. Tako bi napisao. Stvarno nije. E sad, kad bi bio onaj tiket, za stavljanje kategorija na indeks, tu bi bila prioritet B, kompleksnost bi bila trica, možda čak i kec, ali prije trica, da će programjer to, a korist ogromna, u puno, puno eura. Znači, u onom slučaju, oni su imali tipa dvije naručbe dnevno, kad ovo budu radili mogu računati komotno još jednom naručbom dnevno, kad dozvole to indeks i zauzmu pozicije. Što znači podizanje dnevne, dnevne, dnevnog prometa za 50%, što je mnogo. Ja. Tako da, u tom, da znate da imaju ti dodaci, znači imaju pozadinske informacije, na početku se može napisati e, ko je zadužen i to je to. Eto, s tim smo završili u suštini da pronosimo sad ovaj tiket, znači brisan, ja, ja bi ovo sastavio žur fix onda bi Milica rekla kao produkt owner, aha, ok, ispoštovano, razumijemo i bit će sastanak, sjedimo sa programerima, sa QA-om, sa svim, sa UI-om i kažem, evo, ovo men treba, oni kažu, ok, i pošto piše ovdje ne postoji link na, nigdje na stranci, pita, pita programer, a hoće li biti u meniju? I onda mi njemu kao neće biti ni u meniju jer piše ne postoji link nigdje na stranci, znači brišeš kolega iz menija. I onda on to izbriše i iz menija. Ali to recimo njemu nije bilo jasno i sad bi ovdje PO bacio komentar i napisao e, zadnja, pošto ove tačke imaju onaj brojeve, red, red, bilo bi četvrta tačka budućeg stanja se odnosi također i na meni tačke ona bi ostavila taj komentar da kasnije ne dođe do zabune. Mi smo riješili svima sve jasno i onda kaže PO, ok, može, bitno je, malo je pojena, može u to do. I on to rade. Programer kad bude radio, u tom trenu kad krene raditi, baš tako se radi. Znači, uzeo si miš, ideš sad programirati ovo. Uzmeš ovaj tiket i tad ti trči sat, ide ti sat, ti radiš, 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 radiš ispraviš to sve, kažeš ja spremam, gotov. I onda QA onaj, ode, proveri to na test serveru, je li u redu i kaže, jest u redu. Sad meni dolazi obavijest, kažu, prošlo ti tiket, završeni, idi proveri. Ja provjerim na test serveru i meni je ok, dođe taj dan, kad je review i pita mene Milica, ne di me, jel možeš, može se ovaj tiket otpremiti, jel on gotov? Ja kažem može, onda Milica uzme tiket i prebaci u deploy. Kad ona prebaci i završi se review za čitave te dvije sedmice, zna, vidi se šta je u diploju, programeri sjedaju za svoj kompjuter i uglavnom četvrtkom objavljivaju te stvari. Ponedeljkom se pišu tiketi, uglavnom, znači, govorim vam neki ritam da znate. Ponedeljak se pišu tiketi, utorkom je žur, fix, onda se trči, radi sve do sljedećeg u utorka, jeli? onda se srijeda e, pogleda ovaj Q&A, Q vraćaju tiketi, to, i u četvrtak je review oko podne i pred, onu. Poslije pauze za ručak ide deploy da bi se vidjelo da ne bi došlo kakve greške. Deploy se nikada ne radi pred vikend, nikada petkom, jer ukoliko dođe do greške teško je vratiti, ovako će se uočiti greška. To je to, dragi moji, što vi trebate znati na tu temu, a sutra ćemo pisati tiket, znači naprav, isti ovaj board nam ostaje, isti board, samo ćemo pisati briefing, za tekstopisce, za copywritere, kako to treba izgledat kad mi želimo da nam neko napiše neki novi tekst. Znači, treba meni sad tekst za, ovu, za guma glavu čuva i ja ću sutra definisat kako taj tekst treba da izgleda, za koju pod i kako vi to trebate napraviti. Za, radi promjene radi, sutra ću vam to odrati u Asani. Znači, otvorit ću Asanu to ćemo u ratu Asani, isto ćemo polupati ove kolone itd. i tako dalje. I Trello i Asana su džaba do određene mjere, tako da možete to koristiti u vašem radu. Tiket mogu da spiše i nedelje nama ranije, tako je Milce. Milca me, ja sam rekao Milcu da mi bude korektiv i hvala je na tome. Radujem se tom intervju kad ćemo malo iz prakse ispričati neke smiješne situacije koje je spasio, jel, Scrum sistem. Tu sa nama će biti i Elvis Pivić, on je u Bosnijan Agile, ne znam je li on predsjednik udruženja, ali uglavnom tamo je glavni, jako ja, isto ima do, dosta iskustva. On se zove Agile menadžerom to je znači još gore, on, on u suštini uči druge ljude kako da postanu to sve što, s čemu smo danas pričali. Pa ćemo nas troje zajedno vama nešto pripremiti. Dakle, Trello i Asano a sanu radimo sutra, dakle, sa copywriting tekstom da naučite kako raditi briefing. S druge strane, neki od vas će vjerojatno biti SEO copywriteri, pa će želiti da razumiju taj SEO briefing kad ga dobiju, ili vi budite mudri pa kad sutra naučimo pisati SEO briefing, da vi onda kad dobijete nekog novog tekstopisca, pošaljete mu YouTube link, evo vidi što ja tu tako radim, i da razumije i onda uđe u sistem i veoma je sretna osoba zato što ima dovoljno vremena I šef je ne pritišće i ne pita jesu li bona napisala, hoće li to, dok les, šta si, kad ćemo, jel treba online, još nisi O, ostaćeš preko vremena i tako, sve te probleme, agile development sklanja sa tapete Ajde da vidimo Hoće li sutra biti pojašnjen tiket za pisanje wiki članak? Pa može, iako i ne znamo ja sam rekao na gumu glavu čuvao će biti viki. Ne sjećam se. A ti nešto navalio na viki, viki, kakva je razlika između viki članka i ovog članka, ljudi moji, za briefing nije neka razlika, ali dobro, vidjet ćemo, ako ok bude vremena možemo i to napisati. Kaže Milca da sam vas bunio, da ne znate odakle počnete da pitaju. Pomoguće da sam ja veoma loše objasnio, Inače samo na <laughs> loše objašnjavam. Tako da e, ovo pitanje, Miljko, ja mislim da ti je neko ugovorio. Razumijem da dobijam, kako ćeš dobiti Google Search Console od klijenta? Pa javiš se klijentu, dobit ćeš email od klijenta i javim se. A vrati ovo pitanje koje je postavio, očigledno nisi pogledao predavanje u Google Search konzoli premotaj kolega tamo pa vidit ćeš da ima samo jedan način da se potvrdi srč konzola. Ukoliko imamo web strancu sa 20, 30 proizvoda podijeljen u nekoliko kategorija pa i podkategorija, ima li smisla ne indeksirati neki landing page, nego samo staviti follow na te landing page, ili kako, ako je malo proizvoda jako smuljano pitanje, prvo nije jasno zašto bi shop sa 30, 20 proizvoda imao podkategorije, nije mi jasno, a e, ne indeksirat nema smisla na takvoj maloj stranci ništa. Ne indeksiranje radiš onda kada imaš previše stvari, pa se bojiš da ti Google neke neće stvari uzeti. U čemu se razlikuju Kanban i Scrum? Odlično trik pitanje Boško Buha. E, to će ti Milica jako dobro o, odgovoriti, a ja ću ti na svoj način ono pragmatično. Dakle, ono u čemu se razlikuju jeste, da u to do koloni, znači sad moraš zamisliti backlog, otprilike ovako u nekoj srednjoj maloj firmi, ima 400-500 tiketa. U žur fiksu nekih 20. E, sad, pošto imamo pet programera, svaki ima po četiri, tiketa tiketa otprilike, i on ne može u isto vrijeme u doingu, ne može imati više od dva tiketa. To je kamban ukratko. Kanban ti limitira programera ili ono koji izvršava rad da radi više od dvije stvari pale, paralelno. Znači, kanban još pokušava efikasnost dići tako da programerima oduzima slobodu da radi na više stvari istovremeno da se moraju fokusirati na tu stvar. Znači, jedna stroga. E ti sad neko definiše to na dvici, to je standard je definisano na dvici, neko to definiše na četiri, tako naravno ako imaš 12 programera i tako ako imaju više radno vremena, ako ima manje rada sve prilagođavaš ali kanban je dodatno limitiran, do, dosta uh, agilniji po nekom pitanju vodi se mnogo više računa o tome, ali to ti je sve isto stranje ono mislim pomaže jedno i drugo što god da uvedeš radit će. samo radi, krene na ovo, kance pisanja e znači ja sve svoje klijente prebacim na bord jedan od tih klijenata vam mogu vam pokazati, onaj, uskoro će biti da se može vidjeti za javnost, toliko da sam ja zadovoljan, a kolega koji tu i koleginica često tu s nama na, na školici, govori kad ću predstaviti, predstavit, predstavit ću vam da vidite i njih sam, znači komplet firmu, sve što se tiče marketinga, SEO, ovo, ono, PR-a, sve smo prebacili u jedan board na, na uh, je Unije ODA, se zove Project Management System, ali nebitno, tamo smo sve prebacili, nema emailova, nema deme na Facebook nazove, zove me na telefon, ništa, sve se događa unutar borda i tako to funkcioniše. Dobro, evo, ona Milica vam u čatu pojašnjava, a ja, majmo, nisam upalio čat, evo sad se vidi čak i njezin odgovor, princip kambana i tako dalje, možete pročitati. E, Idemo dalje. Da li se dešava situacija da jedan tiket objedini sve greške u izgledu URL-a? Da. Da. Znači, ne, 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 nije uh, tiket limitiran na jednu stvar ili na nešto. može ti istrpati i to. Samo bitno je da, da je ista tema. Nećeš sad reći, e, popravi mi krov, pokosi mi travu i gde je ti ono odnesi u podrum. Znači, ne, ne tri rašte stvari. Nego ono, tiče se jedne stvari, tipa treba kategoriju popraviti. Treba joj URL popraviti, title, H1, raspored linkova, sve, sve može tu u jedan tiket bez ikakvih problema. Ali ne bi sad miješao i kategoriju i landing page, i malo nešto na početno i da mi pri futan, to nije ok. E, nije logično, neće ti program jer na kraj kreva šta hoš, smisao tog tiketa. Ono, pozadina na, napisat će ti, da molim te napiši je pozadina ovo tiketa i neš ni ti sam znat objasniti. Ali, jedan tiket u kojem sve URL-ove rješavaš, znači u kojem ćeš sve to riješiti na čitavoj stranici, može. Dalje. Je li se na ovaj način računaju efektivni sati rada za platu? Nažalost, ne. Nažalost, ne to je robovlasnički sistem. Programeri su vam kao primadone, znači svaka firma njih čuva kao malo vode na dlanu, da nigde ne pobjegnu. Imaju sve privilegije, pošto se uglavnom tiketi odnose na programere, ne računa im se tako, samo dobiju upozorenje ukoliko im je ekipa ima slab velocity o kojem sam objašnjavao, zaostaje za drugim timovima, imaju puno nekompletiranih tiketa, prečesto prenose jedan tiket iz jednog sprinta u drugi sprint, dobivaju opomene. Ali se ne računa po tome plata, ne. Nažalost ne, moram reći, mislim da bi to bilo fair, kad uvede se agile u firmu, programer koji radi 8 sati, smatra se da on radi 4 sata efektivno, 4 sata uračunog landrljanja u platu, što ja smatram korektnim, zato što ne može niko 8 sati u redu programirati, znači koncentrisano raditi, programirati pogotovo, ne može 8 sati to niko, ali dva put po dva sata ono da se skoncentriše, da. Inače imaš pravila u firma velikim kad već pitaš što stave slušalce programeri ili imaju neki znak na stolu, i kad oni stavi slušati, ne smiješ, ne smiješ mu se obraćati. Znači, apsolutno, isto su zaštićeni neki objekti, da ne kažem životinje, ali tako se na našem kaže, znači nji, oni dobro čuvaju. Jako često u velikim firmama produkt owner sjedi s programerima i kad neko ono priđe nešto da te pita, produkt owner ustaje i baš se ljuti na tebe. U mnogim firmama imaš zabranu kao SEO manager, kao marketing manager da pričaš uopšte s programerima. Znači nemaš pravo da pričaš sa njima osim kroz tikete, ni da im moliš da prijeti uzmu tiket ni ništa. Ti svi fazoni su ukinuti, eđajlom, nema potrebe ni za kakvim prepiranim, udvaranjem, komunikacije van borda. Sve se vrši na bordu i tako je najfer ima dokumentovano ona na kraju. Kad bude krivac, zna se i ko je kriv. Jel ona je što je napisao tiket ili onaj što je radio tiket što često zna biti ključno, jer desaju se nekad veliki gafovi, jako je bitno znati ko je kriv, ne zato da bi ga izbacili, nek da bi spriječili buduće takve stvari. Znači, nije, nije 0-1 sistem, nek sve, sve, je napravljeno, čita veđa, ali je napravljen da na kraju bude što prije, što bolji rezultat. Nažalost, nama nekima je teško prihvati da to ne može. Ja sam se jedva suzdržavao da pričam s programerima, jer pričam njihov jezik i mogu im objasniti njihov jezik kako bi to moglo se napraviti. Međutim, naš napisu u komentar, ja moram sa njemu pisati komentar o da mu objasnio, a mogu sam otići do stola i objasniti. A s druge strane, razumijem, imao sam i ja svoje programere, bolje je i ostav da rade u komadu, jer tada završe je stvar, nego da se ponovno moraju udubljivati. To zove deep dive kad duboko zarone bolje i ne dirati i taj sistem funkcioniše. Ono, old respect, znači respekt za sve te programere, možda neki ljudi koji se bave marketing i drugim stvarima ne razumiju taj sklop mozga, ali svima nam je bolje ako se držimo tog sistema. Napokon ima sistem koji će na kraju dati kao rezultat, dakle, završen i ok proizvod. Vidim da imate puno pitanja na milcu. E, Damire, pitanje koja propustimo za milicu, uh, piši u neku posebnu onaj, uh, prezentaciju, pa kad milica bude gost, ona može uživot na to odgovara da se sa žena ne smara tu po čatu. U, ukoliko može stići, nek piše, ukoliko je se da, ali da znamo. Koji je način da se polaže skram na skram.org? Koji je Agile software pr proručit za NGO projekte? Asano. Koje literaturu, literaturu Milica predlaže spremanje osnovnog ispita? Evo, označit ćemo ovo pitanje sa M kao Milica i nek što stoji za onaj, intervju. Treba li pisati tiket za svaku aktivnost? Na na svakoj stranci treba promijeniti meta description i sve taksati u jednom tiketu. Može u jedan tiket. Ako smo rekli da Google radi indeksila mobile first, da li on svejedno uzima u obzir linkove koje su na mobilnoj rezoluciji display hidden, pa da i na njih troši link juice. Uh, display hidden, rekao sam, to samo možeš penal popušti za display hidden. Link, pogotovo ako je u display hiddenu, ništa ne sakriva, ni tekst, ni link ne koristi display hidden, osim ako nije neka CSS karafeka, ali ne da sakriva tekst ili linkove, dobit ćeš penal. Da li, na primjer, kodove sa sajta Write, prev, Next mogu da se stavljaju neovisno od toga u kojem je program sajt pravljen? Da, mogu. Ako se šta se dešava ako QA, QA testirajući tiket otkri još nekakav bug? Rješava se ili ne otkrivi bug u tom sprintu? Ne. E, ne radi se. Znači, ako Q&A otkrije nešto to što nema veze s tim tiketom ili čak ima veze s tim tiketom, a on ne sprečava da se završi tiket, taj Q&A piše novi bug tiket, on piše bug tiket i tako dalje. To se zaboravio na pomenutu, odlično pitanje. E, u sprintovima, E, ima nekada pravilo da od 20 ili 30 koliko se definicu tiketa ili od 50 do 100 pojena, određen broj pojena moraju biti bug tiketi. Znači bug tiketi imaju jednu dozu prioriteta da se uvijek guraju da bugovi se ne šlepaju. Sad znate zašto kad odete na neki veliki web shop, Možete pričekati i do dvije sedmice da se neki bug ispravi, zato što i naj, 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 bug koji se vama čini, joj, ovo treba odmah ispraviti, ide kroz sprint i ne može ni programir jer sjest to začas ispraviti, mora ići kroz sprint. Jer ne možemo, ne program da diploja branch dok mu se tiket vezan za taj branch ne nalazi u ready to deploy. Sve smišljeno da ne može da radi svak šta hoće i da ima kontrolni mehanizam da svi svakome gledaju preko prstiju da vide kako to radi. Pitanje za Milcu, još jedno, odlično. Objasniti grumovanje, razijanje velikih tiketa. A, imate, dakle, kad pravite tipa relaunch, evo, i to je jedna jako kompleksna stvar, relaunch se također radi kroz Scrum i taj relaunch dobije jedan epic. Epic je znači kao neki ober tiket, iznad tiket, iznad svega toga i on sadrži tikete koje su vezane za te. Taj epic će se zvati relaunch, i unutar Epika se nalaze svi tiketi vezano za taj relaunch. Ali samo ti sitni tiketi, znači ti mali, idu u sprint. Ne ide Epik čitav u sprint, nego samo pojedini tiketi unutar tog Epika. Znači Epik ne blokira rad čitave firme, nego samo jedan dio kapaciteta ide na relaunch. I relaunch se priprema na testnom serveru, tek kad se uvjerimo da je urađeno kako treba, ide deploy svega toga. Svatio sam da sve što iskače korisniku na stranici bez da je to tražio pop-up za newsletter, akcije i sl. nije dobro. Tačno. Da li F, f Facebook Messenger pop-up ili one varante sa korisničkom podrškom ovdje u vraju i onda to gledamo drugačije. Live chat je live chat i to je ok. Messenger nije live chat po mom mišljenju. Pogotovo ako ti ono iskoči ono kao lajka ili botovi oni sami. To nije. To smatraj... Zavisi gdje se pojavi. Paz, live chat je ono decentno dole desno zauzme 15-20% prostora. Ako to nešto iskući i zauzme većinu ekrana, nije dobro. Nije dobro. To je to. Završili smo. Ima još neko pitanje. Koliko vidim suština, eđale korištenja aplikacija? Ne, nije. I postovanje etiketa njihova prioriteta i timelina? Ne, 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 ne. Sve, sve četiri o, su pogrešno. Znači, ne je do softvera. Znači, možeš imati tablu u kancelariji, u kojoj nacrtaš kolone olovkom, flomasterom i uzmeš one stikije, gdje su, je stikere? Evo, ove stikere uzmeš i lijepiš stikere, uzmeš svaku drugu boju za drugi prioritet i programer ustane uzme tiket, kaže doing it, tako da Možeš bez i jednog lata na ovom svijetu, prva stvar. Drugo, poštovanje tiketa, to je sveto slovo, znači tiket se ne može završiti ako nisu ispunjeni ovi kriteriji. Znači ne može tiket proći ako evo u ovom ovdje slučaju imamo sad koliko tački, dvije tačke, ako oba dvije tačke nisu ispoštovane. Ne može nikako. Gdje mi je otišao onaj tiket? Evo ovdje. Imaju četiri tačke. Ne može završiti tri tačke i biti završen tiket. Ne može. Mora četiri i to nako kako piše i nikako drugačije. Ako piše ovdje negdje element treba da je 505 piksela širok. Ne može 504. Samo 505. Znači, tačno onako kako piše. Zato se kad piše, tiket mora izrasto paziti. I šta si ono još rekao? Poštivanje njihovog prioriteta. O tome brine produkt owner, ali nije sve to slovo. Sveto slovo je to da ne može doći šef ili bilo ko drugi koji je mahnit u tom momentu i ubaciti nešto da se radi ljudima, a one zaposle nečim drugim. Što svima smeta. Jel? I četvrta stvar timelinea ne postoji timeline. Znači u skramu ako prođe 14 dana, nije završio, znači ako dođe, prođe sa 14 dana i ovaj tiket ovdje stoji i dalje ovdje. Nije, nije ga stiglo rad. On samo kad i, ide sljedeći sprint, u softveru je tako napravljeno u Jira da on preuzme tikete iz Tudua u novi sprint. Ne možeš izbaciti. Samo možeš izbrsati tiket uz dobro obrazloženje zašto to radiš. Znači, tiket ide, a timeline ne piše ovdje nigdje deadline. Znači, unutar agile ne piše deadline. Ne piše. Možeš ti naznačit poželjno do, hitno mi je, ako možete uraditi prvo. Sve možeš ti naznačit, ali niko to ne mora poštovat. Znači, to je samo dobra volja e, produkt ownera i programera da to urade, da to tako bude. Ljudi imaju u suštini slobodu da te dvije semce rasporede kako oni žele, da urade to najefikasnije, najbolje kako treba. Da li možemo imati dva borda? Da, možeš imati stotine bordova. Znači, ova firma u kojoj vam stalno izvodim te neke primjere, su se super organizovali, oni imaju 120 timova programera, imaju preko 1000 bordova, znači razni. I može se desiti da programeri rade na raznim bordovima, ali u većini slučajeva to nije tako. Nije tako, ipak se čuva da ista jedna ekipa se brine. A u recimo možeš imat marketing board, možeš imat e, web shop board, možeš imati šta ja znam, logistika board, onda e, narudžba board, računovodstvo board, šta god treba, tekstovi board. Kako god misliš da se možeš organizovat, sve to zavisi koliko ljudi, znaš, kad je prenatrpano, e, to je loše. I svi ovi softveri, osim Jire, ne sprečavaju da ti nosaš ove tikete tamo vamo. Ja na trelu mogu naštima da samo ja nosam tikete, ali onda moram nositi tiket iz to do, doing i to i ne dam se. A u džajri se tačno može definisati ko iz koje kolone može da nosi tikete, stoga je džajra vrh. Znači ono što sam ja vidio u svom životu, nekad davno je taj softar, ja sam s njim se bačkao prije, koja je to bila godina, 2000, o, ljudi moji, koliko to ima godina. 2006. 2006. je prvi put u vidio džajru. Tad je to bilo jedno, jedno, ruglo, ali opet je funkcionisalo i nije funkcionalo sa ovako, bio naravno waterfall jel, sistem. I s vremenom je to sad postalo nešto, nešto ekstra. Da vidimo ima li još pitanja. Nova opcija na Chromeu koja bi trebala biti bit na korisna na način da se šalju poruke o sms -u opšte pitanja. Nekom prije sam čuo da se pojavlja i Chrome Messenger. Neko rekao da je bitno da to upotrebimo na sajtu. Da li je to tačno? Ne. Niti sam čuo za Chrome Messenger, niti može to imati ikakve veze sa SEO. -om. I još jedno, evo još dva pitanja, nećemo više, taman smo prekršili. Pitanje, kada uradimo audit, na osnovu njega radimo tiket. Da li da radimo po segmentima kao što je urađeni audit? Svejedno. Bitno je da je tiket, Razumljiv kao cijelina. Da se objedini ono što ti misliš da treba da se objedini. E, da li da ideš ono redom ili da, šta ćeš ti sastaviti u jedan tiket, to je sve nebitno. Mislim, nebitno. Ti snosiš odgovornost, nema neki pravilnik kako to uraditi. Nako kako ti misliš da je najlogičnije. Me ja bježim od pojma logično jer svak kaže nekom je ovo logično crno, a nekom je logično bijelo. Pa da se ne razumijemo nego ono... Da ti napraviš jednu finu cijelinu, da se tiket kao tiket može odraditi, da nije prevelik, da programer razumije što treba da radi i da ti to kasnije možeš fino provjeriti. I još jedno pitanje, znači posao SEO juniora, na primjer, ode na skramu je da audit podijelu dijelove i stavi u backlog i poslije da isprati da li je to završeno. Ne u backlog, nego u žurfiks. U backlog može i gazda nabacat jer nema pojma šta se radi, a u žurfiksu možeš samo ti zato što znaš šta radiš i preciziraš u detalje. Znači sve iz SEO audita prebaciti u žurfiks i preživjeti taj sastanak sa Product ownerom i svim ovim drugima da ti kažu da su razumijeli šta da radi. Nekad često će to biti samo ti i programir. Vi pravite žurfiks, te ne, nije neka firma, mala je firma, samo ti i on se čujete. Čujete se na Skype ili na Zoom i prođete sve tikete da vidiš je u njemu sve jasno. Ako on kaže sve mu je jasno, onda prebaciš u to do i on nek radi dalje. I on kad završi, ti možeš u Q&A onda da provjeriš. Recimo ako je jedan na jedan, može i to biti mini postavka. Ali kako god organizujete se u ovo, jer ako se organizujete po cedlicama, to do listama, čatovima i to, zaboravit ćete more stvari u životu. Eto ga, to bi bilo to. E, ja sam siguran e, da vam se ovo dopalo. Dobili ste neki novi uvid, nešto drugačije i oni koji imaju afinitet prega programiranju i menadžmentu će ovo dakle sigurno iskoristiti u najbolji mogući način. To je to. Dragi Youtube, vidimo se čao!